Jedan od najpoznatijih pisaca trilera, Jo Nesbo, u Hrvatskoj je boravio u sklopu svjetske promocije novoga romana Macbeth. Tako je nakon Zagreba gostovao i u Zadru, gdje su ga u Zadarskoj gradskoj knjižnici dočekali brojni štovatelji. Jako ih volim. Sve sam ih pročitala. Kad se dokopam njegove knjige, pročitam je obično u dan, dva, jer je to su jedna od onih knjiga koje se ne može ispustiti iz ruku. Tako da se baš veselim i ovoj novoj Macbeth, ali još bolja mi je vijest to što je najavio da piše novu knjigu o svom detektivu Harryu Poole. Moj najdraži lik, i pogotovo iz njegovih romana, jer ima oni romane gdje njega nema, isto su dobri, ali draži su mi ovi gdje je Harry. Sviđa mi se kao čovjek i to, ali dobro, ima alkoholičar je i tako, to nije baš neka poželjna osobina, ali ovako kao književni lik mi se baš sviđa što nije neki savršeni muškarac, nije ni neki ljepotan, nije baš tako neki prepoželjan lik, a meni se što se knjiga tiče baš sviđa da je tako poseban. Slavnom piscu publika je oprostila kašnjenje jer je razlog bio razgledavanje zadarskih morskih orgulja. Nakon što je stigao vidno raspoložen, otkrio nam je kako je u Zadru bio prije 4 godine kada ga je privukla paklenica kao strastvenog penjača. Danas sam penjao i ozlijedio koljeno u Splitu. Sad sam u Zadru gdje sam bio i prije otprilike 4 godine. Tada sam posjetio paklenicu i proveo ovdje predivnih tjedan dana. Lijepo se vratiti. Gradska knjižnica Zadar iznimno je ponosna na dolazak slavnog pisca. Ovo je prvi puta da je došao jedan strani pisac takvog kalibra, tako jakog imena poznatog, i da je ovoliko ljudi došlo na njega, tako da ovo je za nas isto jedno novo iskustvo. Nadamo se da su svi bili zadovoljni, mi svakako jesmo i nadamo da ćemo uskoro ponoviti ovako nešto opet, jer u Zadru definitivno ima interesa za takve stvari. Naši su kapaciteti ovdje ograničeni, takvi su kakvi su, a ovo događanje je moralo biti u knjižnici. Tako da smo, evo, nažalost, vjerovatno bi bilo više ljudi zainteresirano nego što je došlo, ali bit će još ovakvih situacija, još ovakvih prilika. Čuli smo danas i od Nesba da će on se sigurno vratiti u Zadar da proba naše penjačke staze, tako da bit će sigurno prilike i za ove koji ovaj put nisu uspjeli vidjeti ovo događanje. Mi smo već odavno htjeli ovako nešto napraviti i uvijek smo išli prema nakladnicima, izdavačima, jer preko njih se dovode ovako jaka strana imena. Sad smo pokazali da možemo i nadam se da će to drugi nakladnici, izdavači prepoznati. Mi ćemo u svakom slučaju tražiti da nam opet dođe neko ovakvog imena kao što je bio Jo Nesbo. Tako da evo vidjet ćemo u budućnosti što će biti. Nakon predstavljanja knjige, Nesbo je obožavateljima potpisao knjige, a na dar je dobio dres s potpisom Luke Modrića kao bivši igrač nogometa i ljubitelj ovog sporta. U proteklih 9 godina u Muzeju antičkog stakla u Zadru bilo je sveukupno 90 izložbi, 36 izložbi suvremenog stakla, a javnosti su se predstavila 22 umjetnika na 28 samostalnih izložbi te mnoštvo umjetnika na 8 skupnih izložbi. Priređene su 2 velike međunarodne izložbe, Dodir stakla i Zadar susreće Milano, a također je važna i suradnja sa Školom primijenjene umjetnosti u Zadru, koji su imali 2 izložbe, Božićno ruho kulturne baštine i grafika na staklu. Učenici su s majstorima staklarima izrađivali ta dijela u Muzeju antičkog stakla. Poanta cijelog ovog projekta je prikazati sve izložbe vezane uz umjetnost suvremenog stakla koje su dogodile u masu. To je ukupno 36 izložbi. One su sve prikazane plakatima u ovom prostoru, znači prvenstveno izložba plakata, a potom i eksponata. A eksponati su u stvari dosta spontano došli u našu zbirku. Oni su većinom naše vlasništvo, svega nekih 10 komada je posuđeno, više zbog koncepta nego zbog potrebe. U stvari, kad su počeli umjetnici izlagati kod nas, spontano bi ostavili po koji komad suvremenog stakla, tako da se ta zbirka puni svakodnevno, doslovno kad ljudi dolaze ovdje ne samo izlagati, dogodi se da požele ostaviti neki svoj rad ili umjetnici koji dolaze ovdje održavati radionice i demonstracije izrade stakla, u stvari pohranjuju kod nas po svom izboru neke radove. Uz radove u staklu izloženi su plakati svih 36 izložbi suvremenog stakla u Muzeju antičkog stakla, a Jadranka Belevski nije samo autor izložbe, već i monografije. Od one prve ideje da se napravi katalog izložbe, kao što obično ide, je taj katalog prerastao u monografiju. Znači, recenzirana monografija 232 stranice u kojoj se opisuje kompletna izložbena djelatnost, gdje su prikazani svi umjetnici koji su ovdje izlagali.
Na ovoj naslovnici je tih 26 autora koji su u postavu ove izložbe. I vrijednost je što je dvojezična, što je bogato opremljena, što su tu svi plakati, fotografije i na kraju biografije umjetnika. Tako da može služiti na neki način kao jedan mali priručnik umjetnosti stakla, a da prvenstveno Hrvatske, međutim imamo gospođu umjetnicu iz Poljske, iz Slovenije i umjetnika iz Austrije, tako da je međunarodna. Brojni autori održali su i radionice u Muzeju antičkog stakla, a uz izložbu Ljudi od stakla posjetiteljima može biti interesantno gledati rad majstora puhača stakla. Važni su evo baš za cijelu inspiraciju. Znači ovo je Muzej antičkog stakla, arheološki muzej specijalistički za staklo antičko, međutim ta demonstracija izrade staklenih predmeta se naravno nije zadržala samo na izradi replika, nego su i naš majstor staklar Marko Štefanac izlagao svoje radove ovdje, jer jednostavno demonstriranje oblika vuče nove tehnike, novu inspiraciju, nove radove, a samim tim umjetnici kad ovdje dođu se iznenade uopće da imamo radionicu, da je ovdje, eto što ja volim nazvati, vatra u srcu muzeja, tako da se ovdje doslovno može raditi i stvarati u staklu. I samim tim mnoštvo umjetnika je ovdje održalo i svoje demonstracije, radionice u raznim tehnikama, to moram naglasiti. U stvari, vrijednost ove izložbe je upravo to, prikazati različite tehnike rada sa staklom. Od puhanja stakla, lijevanja stakla, brušenja, tehnike staklene fuzije, sa kalupom, bez kalupa, dakle brojne, brojne inspiracije. Muzej antičkog stakla ima i autorsku glazbu Mirka Belevskog, skladanu za stalni postav, koja stvara posebnu atmosferu u ovoj staklenoj priči. Grad Zadar u svojstvu projektnog partnera provodi međunarodni projekt pod nazivom Virtual Art, sufinancirani iz programa Interreg Središnja Europa 2014. do 2020. Projekt je to koji će kroz 36 mjeseci provedbe doprinijeti održivom korištenju i zaštiti nevidljivih ili manje znanih arheoloških podzemnih i podvodnih nalazišta. 10 partnera iz raznih zemalja Europe, Njemačka, Italija, Austrija, Poljska, Češka, Slovačka, Slovenija i Hrvatska, koristit će inovativne vizualne pristupe i metode poput virtualne stvarnosti kako bi se nalazišta zaštitila, ali i približila sveukupnom građanstvu. Lokalitet koji grad Zadar provodi nalazi se u uvali Barbir, nedaleko Zadra. Odnosi se na podvodni arheološki lokalitet, nekadašnju rimsku luku, u blizini evo sad nekakvih nalazišta rimske vile, čiji su vlasnici u stvari bili i vlasnici te luke, odnosno tog pristaništa za brodove. Praktički projektom se pokušava oživjeti i na neki način valorizirati sva ona arheološka nalazišta, bila pod zemljom ili pod morem, koja su u stvari nepoznata široj javnosti ili bar manje znana. I to na način u stvari da će se koristiti, kao što ste mogli imati prilike čuti i vidjeti, inovativne metode kao što je virtualna stvarnost i sve druge nekakve 3D modeli primjerice, tako da će u stvari krajnji produkt, osim recimo mobilne aplikacije na kojemu će građani, oni zainteresirani koji skinu aplikaciju, moći vidjeti ne samo zadarski lokalitet, već i sve druge lokalitete projektnih partnera. Održan je međunarodni seminar na temu Arheološka baština i turizam, koji je informirao o utjecaju turizma na arheološku baštinu, čime se doprinosi razvoju svijesti o važnosti zaštite nevidljivih ili manje znanih arheoloških nalazišta. Za luku se znalo od uvijek da je tu, međutim prava istraživanja su započela pod vodstvom pokojnog profesora doktora Zdenka Brusića i ja sam bio dio njegovog tima u to doba. Luku će biti jako teško prezentirati upravo iz razloga zato što je jako mali dio luke istražen. Radilo se od nekih možda ukupno 36 kvadrata luke koja je istražena, međutim sam prostor luke prelazi preko 2000 metara kvadratnih. Što se tiče samog materijala, luka je jako bogata jer je luka funkcionirala za sve gradove koji su se nalazili u zaleđu. Jer ako znamo da ceste tad nisu bile baš dobre, sve je dolazilo morskim putem, pa tako i sam materijal koji je bio potreban da se svi gradovi u zaleđu opreme, tipa Aserija, Nadin, Blandona i tako dalje. Ovim se događanjem grad Zadar i partneri na projektu Virtual Art pridružuju obilježavanju Europske godine kulturne baštine dijeleći iste ciljeve. Potaknuti ljude na istraživanje bogate i raznovrsne kulturne baštine Europe, štititi jedinstvenu vrijednost te promišljati o mjestu koje kulturna baština zauzima u životima lokalnog stanovništva, ali i njihovih gostiju.
Održan je međunarodni seminar i radionica pod nazivom Mreže javnog prijevoza i fleksibilizacija, na kojoj su sudjelovali predstavnici svih 7 projektnih partnera i njihovih dionika. Cilj projekta je ojačati prometnu strategiju gradova kroz razmjenu iskustava, dobre prakse i zemalja partnerskih organizacija koji sudjeluju na projektu. Nama kao gradu cilj je da se upravo kroz ovakve konferencije susretnu stručnjaci sa tih područja, stručnjaci iz Europe, stručnjaci naši lokalni koji rade u tvrtkama javnog prijevoza i povezanim sa prijevozom, kako bi razmijenili iskustva po pitanju javnog prijevoza, kako bi mogli vidjeti što to europski gradovi rade. Ono što je bitno reći kod prometnog sustava da je on danas stvarno sve više integriran sa novim tehnologijama, odnosno sa mobitelom. Danas je mobitel sredstvo plaćanja i sredstvo u prijevozu, mislim, sredstvo putovanja. Tako da je taj prijevoz apsolutno se integrirao sa novim tehnologijama i to su neki trendovi koje i mi kao grad moramo pratiti, želimo pratiti. Grad radi na tim projektima, neke od tih projekata želimo financirati kroz europske fondove. Uglavnom, ta digitalizacija upotreba novih tehnologija u prometu značajno olakšava, odnosno unapređuje efikasnost javnog prometa, javnog prijevoza, a glavni ključ i strategija svih gradova Europske unije je da se što veći broj putnika vozi javnim prijevozom, odnosno da se odlučuje sve više njih za javni prijevoz, a što manje automobilima. Provedba projekta podijeljena je u 2 faze. Kroz prvu fazu, koja traje 36 mjeseci, u sklopu projekta izradit će se početna studija i akcijski plan za javni prijevoz. Drugom fazom, koja će trajati 24 mjeseca, svaki projektni partner osigurat će implementaciju akcijskog plana za javni prijevoz. Najvažniji output projekta su baseline study, to je početna studija i akcijski plan. Baseline study se sad već izrađuje, to zapravo početna studija javnog prijevoza, kako je trenutno stanje kod nas u javnom prijevozu. Nakon toga će se napraviti akcijski plan javnog prijevoza, kako ga unaprijediti zapravo, s nekim konkretnim mjerama. Radionica je prilika da projektni partneri i njihovi dionici razmijene iskustva i sudjeluju u raspravama vezanim za temu unapređenja sustava javnog prijevoza i sustava prijevoza na zahtjev, takozvanog transport on demand. Prijevoz na zahtjev, to je novi sustav, napredniji sustav javnog prijevoza kojim korisnici, zapravo putnici, mogu na primjer nazvat na telefon, ali da nije taksi nego baš javni prijevoz, nazvat na telefon onda kad im treba prevesti ih od jedne točke do druge točke. Uz naravno nižu cijenu nego što je taksi prijevoz. Naprimjer, Spin City iz Zagreba, to je car sharing usluga, to je nešto između taksija i između rentakara. Znači, vi se dovezete s javnim prijevozom do jedne točke, uzmete taj automobil koji je najčešće električni, obavite što trebate u nekoliko sati i ostavite ga na nekoj drugoj točki. Moja aplikacija City Bus Zadar služi za intermodalni prijevoz na području grada Zadra i cijele Zadarske županije, što znači da uključuje autobusne linije, raspored, pregled svih stajališta i svega, voznih redova. Možete saznati kada sljedeći autobus dolazi na najbliže vaše stajalište, uključuje sva taksi stajališta i uključuje Nextbike, znači public sharing sistem za bicikle na području grada Zadra. Također možete vidjeti i parking zone u gradu Zadru i platite SMS porukom direktno iz aplikacije. Kroz projekt se unaprjeđuju postojeće prometne politike gradova i uz pomoć EU partnera predlažu novi modeli i nova inovativnija rješenja u upravljanju prometnim sustavom grada. Plesna udruga Gesta već 7. godinu za redom organizira Zadarski plesni festival, koji je odmah na početku prerastao u međunarodni. Zadar će tako u subotu ugostiti plesne ansamble, umjetničke škole, udruge i klubove koji njeguju različite plesne izričaje. Cilj je da kako promicanje plesne umjetnosti, a festival se organizira u sjećanje na Nives Šimatović Predovan, iz čijeg ansambla je proizašla Gesta. Smatrala sam da je Zadar zaslužio jednu ovakvu veliku plesnu manifestaciju, obzirom na dugu tradiciju koju imamo u Zadru što se tiče plesa. Dakle, ja mislim da ne postoji djevojčice koja nije barem pokušala obuti plesne papučice
i isprobati tu čaroliju i tu radost koju zapravo ples pruža. Glavni cilj organizacije ove velike plesne manifestacije je sjećanje na našu Nives Šimatović Predovan, koja je, ja vjerujem, bila i ostala sinonim za ples i pokret u našem gradu. Ta energija kojom je ona zračila, bez obzira što već dugo nema među nama, je na nama plesačima koji smo učili zajedno uz nju, ostavila nam, ajmo reći, nekakav, neću reći pečat, ali nekako ono, ja kao organizator želim se svake godine prisjetiti tako jedne velike plesne umjetnice. Nastupit će preko 260 plesača, čak 19 ansambala iz Hrvatske, te 4 iz susjedne Slovenije, Makedonije, a ove godine po prvi puta i iz Bosne i Hercegovine. Početak festivala je u subotu u 19 sati, a cijena ulaznice iznosi 30 kuna. Prije toga u 17.30 možete besplatno pogledati multimedijalnu predstavu iz dječjeg crteža poznate zadarske koreografkinje i plesačice Stošije Zrinski. Ja se nadam da će publika odraditi svoje, da ćemo mi pokazati kao grad da podržavamo ovakve manifestacije i ja pozivam dakle publiku i roditelje djece koje nisu imali prilike gledati plesnu predstavu čak u drugom dijelu našeg programa. U 17.30 imamo poseban program koji je samo predviđen za naše goste plesače. Međutim, evo ja ovim putem pozivam, ako su zainteresirani, u 17.30 je profesionalna plesna predstava naše Zadranke Stošije Zrinski, koja će izvesti cjelovečernju predstavu iz dječjeg crteža. Inače, predstava je multimedijalna i ulaz je slobodan. U nedjelju 20. svibnja na Trgu pet bunara očekuje vas radionica Andreje Komu. Unatrag 3 godine imamo i plesnu radionicu koja se odvija sutra dan na Trgu pet bunara, koju će ove godine voditi Andreja Komušar iz Zagreba. Svake godine na radionicama naši plesači, ali ne samo plesači nego i naši građani pa čak i turisti nam se mogu pridružiti. Jer zapravo želimo taj, kako bi rekla, tu energiju koju mi primamo tijekom naših radionica prenijeti i našoj publici. Ovaj hvalevrijedan festival u organizaciji Plesne udruge Gesta odličan je teren za međusobno upoznavanje ansambala, moguće suradnje kao i razmjenu iskustava među različitim plesnim izričajima, ali i pravi promotor grada i županije.